Prema ratnim dokumentima koji su bili, a još uvijek su na raspolaganju i domaćem i međunarodnom pravosuđu, plan armije BiH bio je da zauzimanjem sela Višinca Gaj iz pravca Visokog preko Gomionce najpre presječe, a potom i zauzme teritoriji općine Kiseljak. Na taj bi im način uspjelo zauvijek protjerati Hrvate iz općina Lepeničke doline. Za akciju je bio zadužen poseban odred armije BiH Jasikovica, a činili su ga pripadnici armije BiH iz naselja koja gravitiraju masivu istoimene planine od Crnića u općini Kreševo preko nekoliko sela u Kiseljaku, među kojima su i Višinca Gaj, te druga naselja u Župi Gromiljak do Ostružnice u općini Fojnica. Nisu uspjeli u namjeri, ali su uspjeli napasti Višinca Gaj i ubiti 6 osoba, među kojima je bio i 13-godišnji Goran Drmač, koji se igrao u dvorištu djedove kuće. Mi smo uhvatili njihovu dojavu o općem napadu na općinu Kiseljak i mi smo dobili zadaću da ovdje na ovom prostoru spriječimo spajanje njihovih snaga, znači između Višnjice i Gomionce. 18.4. je počeo sukob i mi smo taj dan izgubili 5 bojovnika. Evo ovdje u okolici, ne znam, 500 metara i 6. nam je sutra dan poginuo, evo ovdje iznad nas 500 metara. Dijete od 13 godina ubijeno je s leđa, nas je bilo, ne znam, 10 bojovnika koji smo išli naoružani. Oni su dijete ubili da je bogdom neko drugi stradao, ali evo, što je tu je. Mi smo danas došli da odamo počast poginulim braniteljima, da se sjetimo poginulih branitelja, da nikad ne zaboravimo ovo što se dogodilo ovdje i evo, hvala Bogu, zahvaljujući njima i nama koji smo tu bili tad u tom momentu, mi ćemo, nadam se, ostati ovdje i opstati, iako puno ima nepravde. Vijence ispred spomen križa u Višinca Gaju položili su obitelji stradalih, čelnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata, kao i hrvatski politički predstavnici. Tako su odali počast i prisjetili se trenutka kada je počeo rat u Kiseljaku.